A u Podgorici je naš Ivan Pavković. Ivan, evo, dan nakon događanja na Cetinju traju međusobne optužbe dužnosnika za odgovornost zbog nasilja. Kakav je sada slijed događaja vezano za utvrđivanje odgovornih? Kakve su reakcije? Ima li novosti? Evo, očito je sada fokus javnosti na ovim istragama koje se provode. Dakle, evo i sam se spomenuo Veselin Veljović, savjetnik predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Već nekih sat vremena se nalazi na saslušanju kod istražnog suca na Cetinju i on bi trebao odlučiti hoće li Veljović i dalje ostati u pritvoru, što je tražilo tužiteljstvo zbog mogućeg ometanja istrage i utjecaja na svjedoke. I zbog istog razloga on je već, dakle, njemu je već određeno u tužiteljstvu pritvor od 72 sata. Uz tu istragu svakako je bitna i prati sa s velikom pozornošću i, dakle, razvoj oko predmeta istrage prekomjerne uporabe sile od strane policije. S obzirom da smo čuli i od građanskog vijeća za praćenje rada policije da smatraju da je bilo prekomjerne uporabe sile na Cetinju i da su također upotrebljavani i gumeni meci. Iz MUP-a su to do sada opovrgavali, kažu kako policajci su bili vrlo suzdržani i da su tek reagirali nakon što su sami bili napadnuti, te da nisu uporabljavani gumeni meci, već da su ozljede koje su prikazane i na slikama, dakle, ozljeđenih ljudi na Cetinju, da su te ozljede mogle nastati i od šok bombi. Međutim, u policiji kažu kako će oni ispitati zapravo sve navode oko moguće uporabe, prekomjerne uporabe sile na Cetinju. Isto tako su kazali iz Ureda ombudsmena za zaštitu ljudskih prava. Kažu kako su ozbiljno shvatili sve te optužbe, pozivaju građane čak i da im jave sve moguće pojedinosti kako bi do kraja utvrdili o čemu se tu zapravo radi. Inače, iz MUP-a su kazali kako je tijekom nedjelje došlo do, dakle, neposlušnosti unutar njihovih redova s obzirom da su dva pilota, odbila koristiti helikopter kako bi prebacili crkvene velikodostojnike iz Podgorice u Cetinje. Pozvali su se zapravo na to da ne postoje sigurnosni uvjeti da helikopteri uzlete, tako da su korišteni helikopteri vojske Crne Gore u prebacivanju, dakle, patrijarha i mitropolita do Cetinja i natrag nakon ceremonijala ustoličenje u Podgoricu. Iz Odbora za nacionalnu sigurnost, kojemu je na čelu DF-ov Milan Knežević, dakle, iz prosrpskog DF-a, kazali su kako će svakako zatražiti kontrolno saslušanje i ministra unutarnjih poslova i čelnih ljudi policije i sigurnosne agencije kako bi utvrdili te navode i, dakle, druge navode o otkazivanjima poslušnosti, te je li došlo do nečije odgovornosti koja je mogla, kako kažu, dovesti do većih problema pa i do sukoba samih građana i do drugih neželjenih posljedica. I evo, dakle, nastavljaju se i prepucavanja i na toj političkoj razini između stranaka koje čine vlast i onih u oporbi, na čelu sa, dakle, DPS-om predsjednika Mila Đukanovića. Iz DPS-a kažu kako je i ovo što se događa savjetniku predsjednika zapravo jedan čin političke osvete vladajućih, te kažu kako su zapravo premijer Krivokapić i dopredsjednik vlade Abazović usmjerili svu pažnju na predsjednikova savjetnika kako se ne bi, kako navode, otkrila njihova sramotna uloga zbog svega što se događalo na Cetinju. Reagirao je i cetinski gradonačelnik, također DPS-ovac, koji je kazao kako Cetinje oprašta, ali ne zaboravlja sve što se događalo. I iz stranaka vlasti ponovno su optužili DPS da su zapravo stajali iza svega i iza napada na same policajce, da su time pokrenuli nereda na Cetinju i da su sve zapravo organizirali kako bi došlo do te situacije. Osim tih prepucavanja koja su bila očekivana zapravo između vlasti i oporbe, zanimljiva je situacija koja se događa u samoj vlasti, jer se i stranke koje čine vlast također javno prepucavaju kod toga i tko je tražio zapravo da se sam čin ustoličenja na Cetinju ne dogodi ili da se izmjesti na neko drugo mjesto, a tko je radio u pravcu toga da se osigura da bi se to sve tamo dogodilo. Analitičari kažu kako je jako važno da se sve to iskristalizira, da javnost dobije potpune podatke oko toga tko je odgovoran zato što se čin ustoličenja dogodio u zaštitu 1800 policajaca, uz uporabu helikopterskih jedinica i, dakle, to nasilje koje se događalo, da se utvrdi zapravo je li se zapravo taj sam čin trebao uopće dogoditi na takav način. Očito je to nešto što će također opterećivati i crnogorsku vlast u idućem razdoblju. Ona je već zapravo na jednom trusnom području, s obzirom da vlada ne može funkcionirati u potpunosti, parlament je blokiran, a sasvim sigurno da i ovi događaji kunu se, dakle, razdor
i među strankama na vlasti ne idu u prilog njihovom što ranijem dogovoru, već zapravo i analitičari upozoravaju kako u Crnoj Gori politička kriza zalazi sve dublje i da je politička scena i ovim svime sve što se događalo sve užarenije. Hvala ti puno. Naš Ivan Pavković uživo iz Podgorice.